vi tu onda drugi nek malo Dobar dan, evo vidite u sandvič, pored ove neki roditelji rade. Svi ste dobrodošli na našoj zabavi, svi plodovi jeseni, zemlje i ljubavi. Idemo u dječji vrtić Zeko. Djeco, kako se zove vaš vrtić? Onda sam na pravo mjesto stigla oblake i nisu. Projurila vjetra digla kosicu na glavi. Kako vjetar vani kuće, pomozite vam da šetra. Slušaj kako vjetar puše. Kakve zube imate? Kaži kakve imaš zube. Jabuka i krušaka. A sada da što djeca nam daju, da nam opjevate pesmicu koja sva djeca dobro znaju. Djevojče slatko, djevojka slatko, krušna jabuka rođe, kada jesen dođe, tada voće zvije, dječici se smije. Bili ste jako dobri, samo može nam pljesak za sve. Može. I kruh, Baš je lijepo. i kruh od djece iz ove srednje skupine. Malene su vam dali svoje srce, svoj osjeh i svoju molitvu. Evo Sad ću ja reći čarobnu riječ. Puno hvala svima. Možemo jedan veliki pljesak. Sve do raja, dole Cesta mira i ljubavi. To je cesta mira i ljubavi.
cesti ste se od nevolje, ja ću vam nešto uzeti. Pogledajte mene, kad si sretan bi ponovi ovo sve. Kad si sretan bi ponovi ovo sve. Kad si sretan i kad želiš drugim dijeli sreću svu. Kad si sretan bi ponovi ovo sve. Thank you.